doktore, bio si svjedok mnogih događaja, ne samo u bolnici. Bio si, možemo to reći, i branilac Bosne. Nevjerojatna je ta medijska blokada koja je do 95. vladala kada je pitan Srebrenica. I svih drugih mjesta nekako smo imali puno podobnijih informacija, znalo se. Ovdje je sve to bilo šturo, posebno nekako imam osjećaj da je bilo cenzurisano od strane mnogobrojnih humanitarnih radnika koji su tamo dolazili, od strane oficira Ujedinjenih nacija. Evo, spomenuli smo tu avijaciju koja je stalno sa aerodroma ponekad kod Užica dejstvovala po Srebreničkoj slobodnoj teritoriji. Tamo jedan veliki pojas pored hidrocentrale Peručac na području Skelana i jedno veliko područje koje graniči u samu Srbiju. Bio si svjedok, bilo žrtava od tih djelovanja, ali sjećam se da je tad jedan međunarodni predstavnik bio koji je to vidio, ali nikad o tome jednu jedinu riječ nije kazao. Pa ja sam, osim što sam bio ratni hirurg, bio i vojnik, bio sam načelnik saniteta 282. brigade, a rat sam počeo samo kao vojnik. I naravno uključeni i u tu vrstu zbivanja u Srebrenici. Srebrenica, uvijek ističem, to je bila najveći konclogor nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, totalno izolovana od svijeta. Jedina naša komunikacija sa svijetom su bili radioamateri, koji su opet povremeno bili u mogućnosti da uspostavljaju kontakt sa vanjskim svijetom, i pismena komunikacija koja je išla putem Crvenog križa. Ali ta pisma, i mi smo se uvjerili iznutra, da su bila jako, jako cenzurisana i da masa tih pisama, da li izašla iz Srebrenice, ali masa pisama nikad nije došla na odredište gdje su poslana. Vjerovatno je sve dio jednog sveukupno smišljenog plana. Ako vam kažem da je sjedište UNHCR-a zaduženo za snabdjevanje zaštićene zone Srebrenica bilo u Beogradu, onda i to bi vam trebalo da nešto znači. Ja sam se upravo nalazio na terenu koji graniči sa Srbijom i to je bilo zona odgovornosti moje brigade i vrlo često sam bio svjedok prelijetanja aviona iz Srbije koji su djelovali po zoni Srebrenice. Vrlo često sam bio svjedok jedne tenkovske jedinice koja bi svakodnevno kao na piknik izlazili na put prema Tari i pa skoro po cijeli dan dejstvovala po našoj teritoriji. A jedno od svjedočanstava upravo ovo kad je šef UNHCR-a za tu regiju Larry Hollingworth, koji je, mislim, bio Englez, se sa mnom zadesio na terenu i zajedno smo morali da bježimo u zaklon od bombardovanja aviona koji su doletli iz Srbije. Naravno, nikad nisam čuo da je progovorio riječ o tome. Dakle, čini mi se da je sve bio smišljeni plan.